Hvala vam lijepo. Vezano dakle za incident kojeg sad nažalost već imam učestalo s obzirom na narušavanje ugleda i časti Republike Hrvatske, na omalovažavanje i Republike Hrvatske i njenih simbola, najčešće u vidu grba, zastave, ali ponekad i himne. Dužan sam evo istupiti nakon današnjeg izvrsnog obrazlaganja kolege Mlinarića u Saboru na temu skidanja zastave Republike Hrvatske u Kninu, odnosno u njegovoj neposrednoj okolici. Moram istaknuti prije svega jednu činjenicu za koja je za domovinski pokret izuzetno bitna. Dakle, kad iznosimo ovu problematiku, ne govorimo o pripadnicima srpske nacionalne manjine, za kojeg velik broj su časni ljudi koji zarađuju za svoj život, život svojih obitelji kao časni, uzorni građani Republike Hrvatske. Ne govorimo o hrvatskim braniteljima, pripadnicima srpske nacionalne manjine. Ne govorimo o svim mladim generacijama, pripadnicima srpske nacionalne manjine, koji ponosno brane boje naših državnih boja u sklopu svojih nastupa u reprezentacijama, koji planiraju graditi svoj život ovdje u Hrvatskoj, svojih obitelji, u Hrvatskoj kao svojoj domovini, ali govorimo isključivo i vrlo oštro protiv SDSS-a i njegove politike, koja je izravan krivac zajedno sa puno odgovornijim gospodinom Plenkovićem za ovo što se događa. Obrazlažem vrlo kratko. Davno sam istupio još kao član HDZ-a sa problemom kada se učenici u nastavu koji slušaju nastavu na srpskom jeziku na kojem inzistira SDSS kada se ne dižu na hrvatsku himnu. Gospodin Pupovac zajedno sa velikim dijelom političara koji očito ne znaju i ne respektiraju dovoljno državu u kojoj žive i za koju su mnogi prolili svoju krv, on je još licitirao s tim u kojim okolnostima treba svirati državna himna u Republici Hrvatskoj. Znači, sve je bilo sporno, osim jedne loše poruke mladim ljudima, do kojih je meni izuzetno stalo na kraju kao i pedagogu, ali kao predsjedniku domovinskog pokreta, kao saborskom zastupniku u Saboru, da ne izgubimo te ljude, da se osjećaju ugodno u ovoj državi, da je vole i prihvate kao svoju. Znači, to je bio odgovor tog SDSS-a. Davno smo odgovorili i pred vas medije pokazali dopis od ravnatelja Memorijalnog centra Domovinskog rata, gdje cijela Hrvatska, odnosno svi polaznici osmih razreda, učenici osmih razreda osnovne škole, dolaze na terensku nastavu iz povijesti o Domovinskom ratu u Vukovar, Knin, Karlovac. Osim pripadnika srpske nacionalne manjine koji nastavu slušaju isključivo na, i u cjelokupnom obimu na srpskom jeziku i pismu. Znači, cijela država, sve manjine, konstruktivne manjine, svi pripadnici srpske nacionalne manjine koji idu u redovne škole, koji planiraju očigledno i vole ovu državu, idu i poštuju Domovinski rat, poštuju nastavu, dolaze u Vukovar, akceptiraju to kao nešto normalno, kao osjećaju se dionicima društva u kojima žive. Međutim, agenda SDSS-a i njihovih koalicijskih partnera Andreja Plenkovića je takva da oni to ne rade. I to je njima dozvoljeno, ministar obrazovanja na to ne reagira, prosvjetne inspekcije na to ne reagiraju. I gle čuda, dogodi se još jedna drastičnija situacija, mora zbog okolnosti je ponoviti, da branitelji grada Vukovara dodjeljuju paketiće svoje djeci iz grada Vukovara, međutim, na paketiće dodjelu ne dolaze djeca koji pohađaju nastavu po istom tom programu na kojim inzistira SDSS i prati ga, nekad ga je podržavao SDP, danas ga na tome tragu podržava HDZ i sve te liberalne stranke koje očito jako im smeta nešto Hrvatsko i ne usude se ništa reći protiv Milorada Pupovca, SDSS-a i te klike. I sada imamo situaciju, nakon incidenta, neću ni reći koji je kolega Mlinarić spomenio, je maloljetni dečkić u 10 godina, 12 godina dobio batina zbog šahovnice na maskici. Danas se čudimo što imamo populaciju mladih Srba koja je na kraju svojedobno detektirala i SOA u svom izvješću, koji skidaju hrvatsku zastavu ili meto ona smeta i to gdje? U Kninu. Ne vidim i ne opravdavam
ali doista ne vidim da je reakcija jednaka i sukladna onoj kad se dogodio incident kad su navijači jedne hrvatske navijačke skupine se fizički obračunali sa pripadnicima Delija Crvene zvijezde. Kad sam vidio Andreja Plenkovića kako pred kamerama žustro brani tu poziciju, kad sam vidio kako saborski klub nacionalnih manjina ima svoje izjave, kad sam vidio kako Milorad Pupovac istrčava i kaže evo da su ugnjetavani, da su zlostavljani, gdje su nestali oni sada? Gdje je nestao Andrej Plenković? Smije on nešto reći na ovu temu? Je li se ovo normalno nekom u ovoj državi, slušali smo gospođu Šimpragu, potpredsjednicu vlade, s kakvim argumentima ona ovo brani? Je li ima ona petlju iskoračiti, istupiti i osuditi ovo? Jesu li ti ljudi svjesni koji oni štetu čine prije svega srpsko nacionalnoj manjini, ljudima koji su konstruktivni, koji žele svoju budućnost u Hrvatskoj, a na kraju i svima nama. Dakle, mi kroz ove, ja sam vam bjelodano pokazao akte i situacije na koje Hrvatska država žmiri, mi njegujemo četništvo u Republici Hrvatskoj, njegujemo velikosrpsku ideologiju, odgajamo mlade generacije ljudi da mrze Hrvatsku, da Hrvate povezuju sa najcrnjim zlom, a zato su manje mi je kriv za to Pupovac, najodgovorniji su mu oni koji mu drže lojtre, nekad je to bio SDP, danas je HDZ.